sve građane da u nedjelju izađu na europarlamentarne izbore. Da zaokruže listu broj 11, listu Mosta i partnera, da se oslone na nas jer ćemo zaista biti njihov glas u Europskom parlamentu, onako kako smo to radili u Hrvatskom saboru, čestito i dosljedno. Također, pozivam ih da izađu na izbore jer 80% zakona po kojima mi danas u Hrvatskoj živimo donosi se u Europskom parlamentu i zato je jako bitno tko vas i na kakav način predstavlja. Mi se ne slažemo sa politikom kakva se danas donosi u Europskoj Uniji, vezano za ilegalne migrante, vezano za zeleni plan, vezano za nametanje različitih ideologija od rodne pa dalje. Te se stvari trebaju promijeniti. Iz tog razloga smo bili pokrenuli za vrijeme ove kampanje inicijativu da se Europska Unija vrati kršćanskim korijenima, da se zapravo promijene temeljni ugovori, da se začuva one vrijednosti u kojima smo mi odgojeni, u kojima živimo, jer su to zapravo vrijednosti koje žele ljudi koji dolaze u Europsku Uniju. Pa onda bi trebalo stvoriti zajednički vrijednosni okvir, trebalo bi sačuvati upravo te vrednote na kojima počiva Europa, jer ni u jednome kutku ovoga svijeta nemate slobode i prava kakve imaju Europa. Ne budemo to čuvali, ne budemo li do toga držali, a to želi postići ova inicijativa, mi ćemo deteriorirati po pitanju sloboda i prava i to neće biti ona Europska unija kakvu mi imamo danas, odnosno kakvu smo imali. Meni je drago da je ova inicijativa potekla iz Hrvatske, ona može vratiti stari sjaj Europi. Pozivam sve ljude i da nju potpišu i da izađu na izbore.